To su tri žene, tri radnice, prijateljice. One su jedna drugoj najveća potpora i najveća konkurencija. Mm-hmm. I u slučaju tvornice samo jedna sutra trebala dobiti otkaz, a u slučaju scenarija samo jedna glavnu ulogu. Ja sa ovim svojim kolegicama iz Kamenskog imam odličan odnos. Postoji neko ko sve zna. Za nekoga je to dragi bog, a za nekoga je to portirka u firmi. Koja portirka? Pa naša portirka u Kamenskom. Pa što si ti pomislila? Ja sam pomislila točno ono što si ti htjela da ja mislim. Ja ne bježim. Ja sad samo idem. Što je ovo sad bilo? Pa glumi. Si dobro? Sad je Ziher dobila glavnu ulogu. Ma da. Pa, gospodine redatelju, nadam se da ste zadovoljni. Ovo je sve bila glumba. Pa ti bi to trebao znati, isto studirao.